večer, evo, održali smo još jednu sjednicu širega predsjedništva HDZ-a plus naš klub u Hrvatskom saboru, Europskom parlamentu. Glavna tema, naravno, bio osvrt na zaista brojna zbivanja koja su iza nas od proteklih tjedan dana, plus najava ovoga intenzivnog i važnog političkog tjedna, dakle od briefinga kolega o konferenciji o klimatskim promjenama u Sharm el-Sheikhu, pozitivnog mišljenja Europskog parlamenta o članstvu Hrvatske u šengenskom prostoru, revidirane nove jesenske prognoze Europske komisije o rastu hrvatskog gospodarstva ove godine sa 3,4 na 6%, pa do niza aktivnosti koje smo mi poduzimali od novog zakona o sportu, povećanje naknada za rad udomitelja, o aktivnostima koje su se odnosile na pripreme dana sjećanja, Vukovar, Škabrnja, posjeta Vukovarsko-srijemskoj županiji, aktivnosti koje su se vezale i na Zlatnu kunu, Interliber, pa ponovno ključne ove tematske stvari danas, sjednica vlade, proračun, projekcije za 2024. 2025. i naravno pripreme sutra za aktualni sat. Ja bih samo rekao nekoliko bitnih točaka, dakle prvi proračun koji naša vlada planira u kontekstu bitno izmijenjenog međunarodnog položaja Hrvatske, uzimamo obzir članstvo Hrvatske u europodručju, članstvo Hrvatske u šengenskom prostoru. On je proračun koji ima po meni tri ključne političke poruke. Nastavak mjera za ublažavanje krize i zadržavanje ekonomskog i socijalnog standarda hrvatskih građana, očuvanje politike gospodarskog rasta i razvoja sa nizom ulaganja u sektore, u infrastrukturu i u konačnici treće, jedan proračun koji će građanima donijeti socijalnu sigurnost, socijalnu koheziju, veće plaće, veće mirovine i nastavak trenda, unatoč i uprkos usporavanju globalne ekonomije po svim procjenama u idućoj godini. Zato je važno da taj proračun usvojimo na vrijeme, planiramo u dogovoru sa Hrvatskim saborom da ta rasprava bude krajem idućeg tjedna.